Ajmo dalje. Ovi ljudi što su me ugostili stvarno su super. Ne znam ni njemački ni engleski, ali su stvarno bili ono uljudni, srdačni. Lijepo bilo. Idemo sad dalje. Semafor za semaforom. Ovo je baš grozno kroz grad voziti. Show. Baš nije ovako zanimljivo voziti. Previše prometa i opasno malo. Kapi vode nema. Sve je suho. Svakaki su putevi ovi. Je. Kad stavim tako u selima, dođu Talijani pa pričaju. Zanima ih di idem, šta, ali na talijanskom ono, ništa ih ne kužim. Ne znaju ni jedan drugi jezik pričati. Uglavnom, interesantno im je ovo kak je složen bicikli, kak to sve izgleda. Ajmo opet po poljima. Evo sad ćemo doći do mjesta, zove se Palma Nova. Mjesto izgleda kao palma neka, ne znam da li se vidi. Fore izgleda. Šta ima tamo. Palma Nova se zove, prekrasno je stvarno. Mislim ništa specijalno, ali dobro je. Zanimljivo, onako sve ide u krug i ko palma izgleda. Zanimljivo. Sad ću pojesti picu i popiti pivo i moram još do Trsta doći, vam još nekih 85 km. Cijeli dan me posjeća na Slavonju našu. Sve je ravno, sve isto kao kod nas. Ništa specijalno. Jedino u pozadini se vide malo Alpe.
I to je to. Ali sve je isto. Cijeli današnji dan. Ajmo lega pedala! Rijeka i sunce. Ovo zelene staze. Evo, ovakve su ceste najopasnije. Nemaš gdje vozit, a ovi ti obilaze odmah pored tebe i to blizu jako. A kad nema nijedan drugi put, taki kaki. Evo napokon se vidi nešto more. Evo još Uber. Idem pojesti nešto u restoran, pošto nemoj ovdje trgovinu u kampu, a 10 minuta imam bicikl da se vozim, a ne da mi se. Dosta mi je, to su se smjestili. Idem pojest nešto. Ne pamti kad sam jeo ove čevape. Idem ih napast.